Svetinje spada među rijetka europska naselja koja je tijekom svoje povijesti imala dvije lokacije, gdje je već jedna urbana struktura prestala postojati na izvornoj lokaciji i preselila se na novi prostor. Naša priča vodi nas u staru, srednjovjekovnu Petrinju, smještenu 10 km južno od današnje lokacije. Bilo je to u vrijeme nestabilnih kraljeva i snažnog uspona velikaških hrvatskih obitelji. Tijekom 14. stoljeća Petrinja je u posjedu obitelji Babonić, a potom obitelji Zudar, sve do 1447. godine, kada ju Šimun Zudar zalaže za 400 forinti Doroteji, udovici grofa Ivana Babonića Blagajskog. Kako se Doroteja već sljedeće 1448. godine udala za kneza Martina Frankopana, Petrinja prelazi u vlasništvo slavne hrvatske obitelji Frankopan i u tom je statusu ostala punih 30 godina. Mužu moj ljubljeni, tako sam zavoljela ljepotu ovih šumaraka i riječica da bih ovdje mogla živjeti zauvijek. Pogledaj samo te prekrasne obronke Zrinske gore i naš grad Petrinju. Da, draga, naša Petrinja zaista je lijepa. Ona je danas jedan od branika ne samo našeg kraljevstva, nego i Kranjske, Štajerske i Koruške. Ona im je kao štit. Da je Petrinja kojim slučajem izgubljena, pali bi i ostali dijelovi našeg kraljevstva, ako ne i susjedne zemlje. Grofe moj, ti si tako mudar i hrabar. Brinem se kad si tako zamišljen i ozbiljan, kao da su ti misli daleko. Ma ja sam radostan što je svršena naša svečanost. I kao što ranije rekoh, kule naše vjere bit će jače od onih koje strše nebu pod oblake. A ti, draga moja Doroteja, ti si mi kao čarobna frula u pjesmi. I kao što frula titrajem čini pjesmu ugodnijom i zanosnijom, tako i žena svoju ljubavlju i vjernošću podupire i potiče muževe nakane. Dok u nas ima takovih žena kao što si ti, draga moja Doroteja, ne trebamo se ničega bojati, pa ni strašnih osmanlija koji šire strah i trepet. Neka slobodno dođe i veća sila, neka se osmanlije i s paklom druže. Svi smo mi tu, ovdje, i mladi i stari, i muški i ženski, zajedno, spremni kao jedan na obranu svog prava, svoje slobode. Tako je, Martine moj, ali uvijek trebamo imati na pameti da će se jednoga dana cijela ova velika zemlja i sve što na njoj živi i raste, raspasti. Jer mi smo tek tvar od koje građeni su snovi i snovima je samo obavit naš kratki život. Budući da nisu imali potomaka, Doroteja i Martin Frankopan pred sve bližom opasnošću od prodora Osmanlija 1479. godine darovali su Petrinju zagrebačkom kaptolu za spas svojih duša. Dragi moj Martine, ne mogu vjerovati da odluči smo napustiti našu dragu Petrinju i ove pitome brežuljke. Zar više nikada neću vidjeti ovaj divan kraj? Draga, nikad se ne zna. Možda i Osmanlije samo prolete ovim prostorima. Možda sve to prođe, onako kao što noć proleti i probudimo se kao da je sve to bio samo san. Strah nam je ispunio kosti. Ne mogu više u miru niti spavati, a kamoli sniti one lijepe snove kakve sam nekad snivala. Zato ipak moramo otići što prije. Prestrašne su priče koje dopiru iz susjednih krajeva o nemilosti i okrutnosti Osmanlija. Draga moja, ne mogu dopustiti da mi te itko povrijedi, a kamoli dušmanin što nam prijeti smrću. Bog nas nije podario djecom. Ne žali, Martine. Sudba je tako htjela. Nego što ćemo s imanjem, našom divnom Petrinjom? Poklonimo je kaptolu. Neka tako bude. Za spas naših duša. Nakon što su Doroteja i Martin Frankopan napustili svoju voljenu staru Petrinju, kaptolju nije uspio zadržati zbog žestokih prodora Osmanlija. Tako, zbog sve većeg pustošenja,
Petrinju povijesno prati epitet pusta. Tragovi stare Petrinje nestaju i gubio se svaki materijalni trag, a ti isti mrski osvajači barbari 1592. godine sagradili su novu Petrinju, jeni Hisar na ušću Petrinčice u kupu.